Pozdrav svima, u ovom videu rešavamo skupove. Dakle, ovdje imamo onu uglastu zagradu. Dakle, imamo brojeve od 0 do 3, presek, obična zagrada, brojevi od 1 do 7. Ovo je možda najbolje uraditi na brojevnoj pravoj. Dakle, treba da odredimo presek ova dva skupa. Kada bi imali brojevnu pravu, ukoliko nam je, dakle, ovdje je minus beskonačno, ovdje će biti plus beskonačno i recimo stavimo ovdje 0. Dakle, od 0 do 3 imamo ovdje ovako, ako je ovdje broj 3, dakle i 0 i 3 ulaze u ovaj skup. Presek od 1 do 7, recimo ako je ovdje jedinica, sedmica tu negde, dakle imali bi ovako, s tim što bi ovdje imali prazan, dakle, kružić. Šta bi bio presek ova dva skupa? Pa to bi bilo ovo ovdje, je li tako? Što znači da će to biti? Dakle, idemo od broja 1, stavljamo običnu zagradu zato što jedinica ne ulazi, dakle mi tražimo presek, a u ovom drugom skupu jedinica također ne ulazi, dakle u prvom skupu da, ali u drugom skupu ne, tako da i u preseku je neće biti. Pa idemo do broja 3. S obzirom da broj 3 je element jednog i drugog skupa, dakle broj 3 ulazi, pa stavljamo ovu uglastu zagradu. Drugi primjer, dakle imamo skup, ajmo ovako da nacrtamo to. Dakle, od, ako je ovdje minus 5, ajmo ovdje da stavimo ovako 0, pa ide od minus 5 do 2. Dakle, dvojka ulazi, a minus 5 ne ulazi. Dakle, to vidimo na osnovu ovih zagrada. A drugi je, dakle, od 2 pa do 4. Ako je tu broj 4, dakle, idemo od 2 pa do 4. Ovdje ide prazan kružić. Ovdje imamo prazan kružić. Dakle, s obzirom da je u pitanju unija, dakle, sve ovo se traži, tako da ćemo, dakle, imati od minus 5, minus 5 ne ulazi, pa do 4. Idemo na treći primjer. Imamo od minus beskonačno do 0, unija od minus 2 do 3. Ajmo da nacrtamo brojevnu pravu. Dakle, minus beskonačno, beskonačno, stavimo negdje 0. I od minus beskonačno pa do 0 je, dakle, ovdje 0 ne ulazi, je, dakle, jedan skup, a drugi je od minus 2 pa do 3. Ako je ovdje trojka, dakle, i ovo ne ulazi i ovo ne ulazi. S obzirom da se traži unija, pa, dakle, bit će sve ovo. Dakle, imamo od minus beskonačno pa do 3. Četvrti primjer. Minus beskonačno do minus 1, presek sa minus 2 do plus beskonačno. Dakle, opet ćemo na brojevno jer je tako lakše da se ne pogreši. Dakle, minus beskonačno, beskonačno, gdje negdje 0. Dakle, imamo prvo od minus beskonačno, pa recimo do ovdje, do minus 1. I imamo prazan kružić. Dobro, nećemo bojiti zato što sad tražimo presek. A imamo i od minus 2 pa do plus beskonačno. Šta je ovdje presek? Pa presek će biti, dakle, ovaj deo ovdje, što znači da je to od minus 2 do minus 1. Peti primjer. Ovdje imamo od minus beskonačno do minus 1, unija 1 do plus beskonačno. Dobro, pa presek sa minus 2, 2. Ajmo da vidimo to kako će biti na brojevnoj pravoj. Dakle, minus beskonačno, beskonačno, pa imamo od minus beskonačno do minus 1.
Dakle, prazan kružić i imamo od 1 pa do plus beskonačno drugi. Dakle, ovdje neka bude 0. I imamo presek sa, dakle to su ova 2, i presek sa od minus 2 do 2. Dakle, minus 2 je ovdje, 2 će biti ovdje. I ovo je u stvari taj presek, dakle presek će biti ovaj deo ovdje i ovaj deo ovdje. Dakle, ovdje je prazan kružić i ovdje je prazan kružić zato što ne ulaze u rješenje. Tako da imamo, dakle, od minus 2 do minus 1 unija od 1 do 2. Vidite kako se to na brojevnoj pravoj lepo vidi. I imamo još jedan šesti primjer. Ovdje imamo, dakle, opet ćemo brojevna prava, pošto nam je tako lakše. Dakle, minus beskonačno, ovdje stavimo beskonačno, stavimo nulu. Od minus beskonačno pa do 3, stavimo ovdje broj 3. Dakle, to je jedan skup, presek sa od 0 do plus beskonačno. Dobro, dakle, taj presek je u stvari ovo ovdje. I to je taj neki prvi deo. Dakle, ovaj prvi deo bi u stvari bio od... Dakle, s obzirom da ovdje ide taman kružić, jer ovdje imamo ovu uglastu zagradu, dakle, ovdje 0 ulazi u rješenje, pa idemo od 0 do 3, pa sad imamo unija od minus 5 do 5. E sad, s obzirom da kad imate od minus 5 do 5, to je u stvari, dakle, bilo bi ovdje negdje minus 5, 5 bi bilo iza trojke, dakle, to bi bilo ovako, a s obzirom da je u pitanju unija, dakle, ovdje je taman kružić, pošto imamo ovdje uglastu zagradu. Dakle, pošto je u pitanju unije, onda je to sve ovo. Što znači da će biti u stvari od minus 5 pa do 5 sa ovom uglastom zagradom. Dakle, ovo je naše konačno rješenje. To je sve za ovaj video. Pozdrav!